Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas ja pravim Ferrero kuglice. Ovdje u zdjelu ću da dodam 150 g sitno isjeckani prženi lješnjaka i 100 g napolitanki od lješnjaka koje ću da izmrvim ovako. Kada sam izmrvila napolitanke, dodat ću 200 g nutele. Kada sam dodala nutelu, sada ću da sjedinem smjesu. Najbolje rukom. Kada sam sjedinila smjesu, sada ću da je ostavim malo u frižider da se stegnem, da mi je lakše praviti kuglice i oblikovati. Evo, smjesa je ostajala nekih 20 minuta u frižideru. Sada ću ovako sa ovom malom kaškicom da vadim smjesu i pravit ću kuglice. Evo ovako. I ovako ću ponavljati postupak sve dok ima smjese za kuglice. Potrudit ću se da kuglice budu iste veličine. Evo, kuglice sam napravila. Dobila sam 28 komada od ove smjese. Ovdje u šerpi imam 150 g čokolade pomiješane sa 4 kašike ulja koje ću da rastopim, da prelijem kuglice. Evo, čokoladu sam rastopila. Sada ću da ubacujem kuglice u čokoladu. Ovako ću da ih prelijem sa čokoladom i vadit ću na tacnu da se čokolada stegne. I ovako ću ponavljati postupak sve dok ima kuglica. I evo, ja sam kuglice uvaljala u čokoladu. Sada ću ostaviti da se čokolada dobro stegne i kuglice ohlade, pa ću onda da ih poslužim. I evo, ja sam poslužila Ferrero kuglice. U međuvremenu sam i stavila ove papirne korpice. Pogledajte kako lijepo izgledaju. Jako brzo se prave. Još su ukusnije. I ja se nadam da vam se dopao recept. Isto se tako nadam da ćete probati napraviti ove Ferrero kuglice. Pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ili ne. Prijatno!